Hvala lijepo, Matej. Još jednom dobar dan. Tema naše tiskovne konferencije je konferencija Domovinskog pokreta danas, naravno političke aktualnosti i današnji dan kojeg prije svega obilježava imenovanje novog ministra gospodarstva, gdje je stav Domovinskog pokreta da naravno da nećemo podržati ovaj prijedlog iz jednog jednostavnog razloga, jer je riječ o kontinuitetu zapravo politike vlade Andreja Plenkovića, gdje je riječ o ne znam već kojem, čini mi se četvrtom ministru gospodarstva, gdje je narativ cijele te priče takav da je točno na Badnjak, dakle 24.12.2016. godine, prije 7 godina, taj isti predsjednik vlade Andrej Plenković došao pred vas novinare i cjelokupnu hrvatsku javnost sa jednom vrlo važnom informacijom gdje nas je informirao da će vratiti INA-u u ruke, nazad u hrvatske ruke. Nažalost, od toga ne da nije bilo ništa. Nakon toga su niskom on i njegovi ministri doveli do isporuke sirove hrvatske nafte Mađarima, do zatvaranja rafinerije Sisak, do onih nevjerojatnih afera ministra Horvata, potpredsjednika vlade Miloševića sa popisima tvrtki koje trebaju dobiti državne novce, do na kraju rekordne inflacije, pada životnog standarda građana sa najgorim mogućim tajmingom za uvođenje kune, odnosno eura umjesto kune. Cijelu godinu naravno završavamo u ambijentu afričke svinjske kuge i propasti hrvatskog sela i što nas sada nakon svega dočekuje na samom kraju, kao da to sve skupa nije bilo dovoljno, dočekuje nas afera Mreža koja bi se mogla zvati i afera Pola-Pola, gdje vidimo da savjetnik u Ministarstvu gospodarstva traži što za pola naših novaca plaća medije, traži drugu polovicu za sebe, ali što nas tu treba čuditi kad znamo da Andrej Plenković u kontinuitetu rukovodi strankom koja ne samo da ima pravomoćnu presudu, nego je jednako tako bio voditelj kampanje. I ja vas molim da to podcrtamo, čovjeku koji je, sjetite se, imao i dijelio stvari na tri polovice. Znači za sebe, ali još za druge dvije osobe. Mislim da je svima jasno da je naš predsjednik bio voditelj neuspješne kampanje, neuspješnom političaru Mati Graniću. I rekao bih, nažalost, da je slogan takve politike i takvih ljudi davno prestao biti zna se i pretvorio se u zase. Tako da, nažalost, svjedočimo ovakvoj politici, naravno da njene ključne aktere nećemo podržati, pa jednako tako i novo predloženog ministra Habjana.